Na samom početku našeg zajedničkog proučavanja htio bih da riješimo jednu semiteološku dvojbu. Da, ja sam taj koji je prije 18 godina propustio avion za Englesku. Uvijek je lijepo kad tu priču čujem ponovo. Svaki put je drugačija i nova i svaki put se iznenadim koliko se razlikuje od stvarnosti. Tako je to sa prepričavanjem. Lijepo je biti ponovno sa vama. Zadnji put smo bili ovdje u ovom ambijentu, proučavajući zajedno prije 3 godine. I ko danas se sjećam kako je moj dragi brat i prijatelj Bibulović sjedio i sa strepnjom čekao kraj propovjedi, bojeći se kakvu će herezu podijeliti sa vama toga puta. Budući da me Goran sad ne zna dovoljno, bar pola propovjedi može na miru slušati. Da, lijepo je se šaliti i još ljepše znati kad treba prestati. Danas bismo proučavali poslanicu Rimljanima. Rimljanima poslanica je prva poslanica koja se nalazi u nizu poslanica, odmah nakon evanđelja. Ne znam da li ste se ikad pitali zašto je na prvome mjestu. Možda zato što je najvažnija, najdublja i tako dalje. Ona se nalazi na prvome mjestu zato što je najveća, zapravo najviše slova ima u poslanici Rimljanima. Zapravo, ako bolje pogledate, vjerojatno je to mnogima od vas novo, da su poslanice poredane upravo po tom sistemu od najvećih prema najmanjima. Jer jednostavno ljudi nisu znali kako ih drugačije poredati. Jedino se Hebrejima poslanica našla na čudnome mjestu, ali i zato ima razloga. Znači, Rimljanima poslanica prije svega poznata je zbog toga što je sudjelovala u reformaciji, u prelasku iz katoličkog jednoumlja u vrijeme kada se protestantizam širio. Najviše zahvaljujući Luteru, koji je tu poslanicu zdušno propovjedao i pogrešno tumačio. Ali nije bitno kako je tumačio, bitno je što je s njome učinio. To je kao kad gori vatra, pa vi ciglom otvorite prozor. Bitno je da ste promjenu napravili, a sad što je i kako je zapravo u tom proučavanju i tumačenju bilo pogrešno, to ćemo možda jedanput kad budemo imali više vremena. Rimljanima poslanica je prepuna tema, prepuna zanimljivih tema, naravno zanimljivih za one koji se zanimaju za takve teme. Vi biste se iznadali što sve ljude zanima, ali ako vas zanima proučavanje Biblije, onda je Rimljanima poslanica iznimno bogata poslanica. Prije svega tu imate pitanje opravdanja vjerom i tu ideju da će pravednik od svoje vjere živjeti, znači da djela nemaju utjecaja na spasenje, da Bog kad donosi odluku tko će biti spašen, a tko neće, ne gleda djela, nego zapravo na vjeru osobe. Ja znam da sam se približio rubu s kojeg se treba dobro paziti da se ne padne u provaliju. Druga tema je tema predestinacije. To je tema koju je zapravo Luther, Calvin i mnogi od protestanata su je propovijedali i dan danas mnoge crkve vjeruju u predestinaciju. Predestinacija znači uvjerenje da su neke osobe unapred predodređene na spasenje, a druge na propast. Dakle, da Bog odlučuje tko će biti spašen, tko neće, da mi o tome nimalo ne odlučujemo, da je to zapravo Božje pravo i da mi zapravo kao glina u njegovim rukama nemamo zapravo nikakvo pravo buniti se ili dati svoje mišljenje glede toga. Spasenje cijelog Izraela, eskatološka tema, jako zanimljiva za sve one koji žele biti sami popularni, pa onda na YouTube-u ili na drugim nekim kanalima govore o tome da se zna kad će Isus doći, a doći će onda nakon što se čitav Izrael, to znači Židovi, preobrate u kršćanstvo. To je dakle tema koja proizlazi znači iz poslanice Rimljanima. I četvrta tema, 7. poglavlje, meni gotovo najdraže od ova 4 nabrojena, izdvojena ovdje, je 7. poglavlje gdje apostol Pavao kaže: jadan li sam ja čovjek, imam htjeti, ali u sebi nalazim zakon grijeha. Drugim riječima apostol Pavao kaže ovdje iz jednog određenog ugla: ja bih htio činiti dobro, ali ne mogu. I onda se ljudi pitaju da li to apostol Pavao misli na sebi ili na nekog drugoga. Dakle, ovo su 4 teme, to je znači program naš za ovaj tjedan.
kada bi se držali svih ovih četiri tema. Ja bih da malo nešto kažemo danas o prvoj i četvrtoj temi, a onda jednog dana možda se dotaknemo i ovih drugih. Kako pristupiti tekstu poslanice Rimljanima? Na koji način tekst progovara čitatelju? Dakle, ovdje su tri osnovna načina na koji se mi družimo sa tekstom koji ima duhovnu tematiku. Pastoralni pristup. Znači, pastoralni pristup, imate puno pastoralnih knjiga. Naša pouka jako često je pastoralna, ali nije uvijek. Na momente bude pastoralna. A onu literaturu kad čitate one stihove ujutro, jer imate vi tu knjigu, znači čitate za jutarnje promišljanje, to je najčešće pastoralna literatura. Čemu služi ta literatura? Pa evo ja bih to usporedio sa džakuzijem. Vi znate što je džakuzi, jel? Znači, to je kao kad uzmete toplu vodu, dobru atmosferu, stavite glazbu i vi uživate u atmosferu koja vam se jako sviđa. E sad, ovo je nešto slično, ali u duhovnom smislu. Dakle, čitamo nešto s čime smo se mi mentalno sinhronizirali. Mi volimo mir, mi volimo kada se govori o poštenju, mi volimo kada se govori o ljubavi, zajedništvu i onda taj tekst progovara na toj frekvenciji. Jel? Kao kad slušate glazbu. Jeste se kad pitali zašto narodna glazba uvijek ima ono ostavila me, a ja čaše razbijam. Jel? Joj, kafano, tebe sam sit i tako dalje. Jel? Ne kaže tam sit sam vegetarijanske ishrane. Jel? Nego jednostavno zašto? Zato što onaj koji piše tu glazbu zna ko će ju slušat i ko će se sinhronizirati s tom glazbom. Najčešće će biti malo narokan, jel tako, pijan, a onda će biti, najčešće ga žena ostavila. I evo čovjeka tu i on se naša, joj, kako taj pisac pjesme, kako pogodi u sredinu, jel? Jednostavno, tako i ovo. Znači, ako vi čitate o poštenju, o ljubavi, o miru, o zajedništvu, jednostavno se dobro osjećate. Međutim, ako se nalazite u džakuziju, koliko ćete daleko preplivati toga dana? Jel? Znači, vi se možete nalaziti u duhovnom džakuziju, slušati i uživati. I jako je lijepo i jako je krasno kada znamo da ste osoba koja uživa u takvoj atmosferi. Međutim, da li će vas ta atmosfera promijeniti, pomaći korak dalje u razumijevanju, učiniti da neke stvari koje jučer niste znali, danas znate? Najčešće neće. To je znači literatura koja vas čuva na mjestu gdje jeste. A ni to nije uvijek lagano, jel? Svi vi znate koji se borite sa težinom, nije lako sačuvati onu težinu koju imate. Lako je sačuvati ako imate puno, jel? Ali teško je sačuvati brojku ako je manja. Znači, sljedeći pristup tekstu Biblije ili sakralnom tekstu jeste imati tekst kao nekakav amanet ili amajliju. Joj, mi kažemo, to je daleko od nas, mi se s time ne bavimo. Ajmo razmisliti ponovno. Imamo li mi zlatni stih? Jel te? Uzmimo jedan stih, zlatni stih. To ne kažemo majli, ne kažemo sveti, ne kažemo onako, nego kažemo zlatni stih. Zašto? Zato što mi osjetimo da taj tekst ima u sebi puno toga, puno tog duhovnog, težinu jednu. Najčešće ne razmišljamo što taj tekst nama točno kaže, jel? Jeste kad uzeli tekst i kazali ne čini preljubu, e to će biti tekst za mene danas, jel? Ne, to je često i Bog je tako volio sina svoga i dao ga je za nas, jel tako, da svi koji ga vjeruju budu spašeni. Jednostavno, jedan tekst koji ima jednu lijepu atmosferu koji me čuva, kao da te čuva ovaj dan, jel? I lijepo ga možemo nekad zapisati, tekstove pišemo nekome kad poklonimo knjigu, jel? Tekst napišemo. Istina, mi smo uzeli tekst iz konteksta. I mi zapravo ne mislimo da će ta osoba sad uzeti taj tekst i kazati šta on zapravo meni hoće reći. Jel? Ali na neki način tekst ima svoju važnost i nije loša ako ga tako i razumijemo. Međutim, kad pristupamo Rimljanima poslanici, kad pristupamo svakom tekstu koji je pisao apostol Pavao, dobro je upitati se kako je apostol Pavao htio da koristimo taj tekst. Jako često on koristi ovu prvu, pastoralni pristup. Zapravo prvo poglavlje Rimljanima poslanice, gotovo cijelo prvo poglavlje do 16. stiha je tako pastoralni pristup. Ja, znači, poslan sam na evanđelje da propjedam vama. Vi ste tako dobri, glas o vama dolazi. Jednostavno stvara jednu lijepu, ugodnu atmosferu. I onda dolazi do jednog trenutka kada počinje lagano razvijati temu i kaže, uistinu ja se ne stidim evanđelja jer je ono sila Božja za spasenje svakom vjerniku, kako u prvom redu židovu,
tako i Grku. Ovaj tekst je toliko toga sažeo u sebe, zato ga nećemo danas obrađivati, jer ne bismo imali vremena. Obrađivat ćemo 10-15 drugih stihova. Jel? Ali na neki način ćemo se osvrnuti i na njega. Tu apostol Pavo prelazi iz one pastoralne, zapravo molitve, gdje na neki način se sinhronizira sa ljudima i počinje zapravo uvoditi temu. Kad kažemo temu, apostol Pavao kaže ovako: ima nešto što vam želim reći, što želim da razumijete i da u svom životu to implementirate i da se dogodi stanovita promjena. Kod sakralnog, pastoralnog pristupa ne traži se promjena, samo da kaže: joj, kak je prekrasno. Znate, kad dođe nekad, onako dođe iz crkve, šta je bilo, kako je bilo? Joj, propovjed je bila divna, divna, divna. Šta je pastor rekao? Jo, prekrasno. Pa govori kako ne treba zavidjeti. Dobro, to smo znali i ranije. Je li još šta rekao? Ma, puno toga je rekao. Puno toga je rekao. Rekao je da ne smijemo ugovarati druge. Znaš šta, puno je to rekao. To je takva lijepa atmosfera bila. Osjetilo se duha Božega tu. Znaš šta, ja kad to sad prepričam šta je rekao, to nije to, to moraš biti. Znači, ta atmosfera zajedništva gdje mi na neki način nešto upijamo je jedno, ali apostol Pavo kaže: sad je došlo vrijeme da ne ponavljamo nešto što znamo, nego da krenemo korak dalje. Da bismo krenuli korak dalje, bitno je znati kome je pisana poslanica Rimljanima. I sad je teško teološko pitanje. Znači, kome je pisana poslanica Rimljanima? Jel? Ne. Da. Može biti da je pisana gladijatorima u Rimu. Jel? Može biti da je pisana djeci u Rimu. Znači, nije to tako lagano pitanje kao što se čini na prvi pogled. Ali odnekud se mora krenuti. Pisana je osobama koje su u Rimu i to vjernicima, kršćanima, sljedbenicima osobe i učenja Isusa Krista. Međutim, kad bi ovdje sad stali, onda zapravo ne bismo mogli razumjeti suštinu poslanice Rimljanima. Zašto se apostol Pavao sad sjetio Rimljana i piše njima? Apostol Pavao je čudan čovjek, meni se jako sviđa. Počeo mi se sviđati tamo nakon 35. godine. Kako sam ga počeo razumijevati? Ja sam mislio da stalno piše o pastoralno. Kad sam ja shvatio da vi možete njegove poslanice razumjeti i da on stvarno ima logiku razmišljanja, to je bilo šokantno za mene, jer sam ja shvatio da nisam mogu slijediti njegovu logiku razmišljanja. Jel? Da bi trebalo puno vremena da shvatim da on zaista ima točno način i pristup da stvari objasni. Apostol Pavao piše dvijema skupinama u Rimu. Nemamo puno vremena da sad dokazujemo, znate, svaki tekst, ali evo imate tekst koji možete provjeriti. U Rimljanima 7.1 apostol Pavao kaže: a sada pišem ili govorim naime poznavaocima zakona. Naime poznavaocima zakona. Ko su poznavatelji zakona? Židovi. Onda kaže u Rimljanima 11.13, a sada govorim vama koji ste poganskog, nežidovskog porijekla. Dvije skupine, znači, hajmo ponoviti, ovo je dosta bitno. Znači, koje su to dvije skupine Rimljana kojima piše apostol Pavao? Jedni su Židovi koji upijaju, koji žive zakon, i jedni su nežidovi koji najvjerojatnije nemaju spoznaju o tom zakonu. E pa sad vi se sjećate da sam rekao da apostol Pavao u prvom poglavlju krenuo sa njegovom tematikom. Pa pročitajmo ponovno 16. redak. Ja se ne stidim evanđelja, kaže, zašto? Spasenje svakom vjerniku, kao prvom redu Židovu, tako Grku. Židovi i Grci. Problem koji zapravo je nastao time što su se jako približili jedni drugima u sinagogi ili u crkvi. Znači, što je tema poslanice Rimljanima? Znači, apostol Pavao ne piše samo niz prosvjećenih tekstova, nego hoće nešto reći. U Rimljanima 14.13 vi zapravo saznajete što je problem i zašto apostol Pavao piše Rimljanima. Kaže 14.13, zato ne sudite više jedni drugima. Nemojte prosuđivati, nemojte podcjenjivati jedni druge. U 15. poglavlju 7-9, ako pročitate, vidjet ćete da kaže: zato primajte jedni druge u svoje društvo. Što se događa? U Rimu imamo dvije skupine ljudi. Ne samo u Rimu,
nego u zajednicama kao što je ova ovdje, došli su Židovi, a došli su i nežidovi. I što rade jedni s drugima? Toliko kad dođe ovako neko iz, recimo, Hrvatske. Evo, ha, došao, jel došao raditi? Znate, zašto ono? Šta je motiv? Oni su čudni, mi smo, oni se mijenjaju, oni neke su uvode neke stvari koje mi ne, on ne nosi kravatu. Znate, jednostavno procjenjujemo, svrstavamo se u grupacije, a ovdje su bile dvije čvrste grupe. Jedni su bili Židovi, drugi su bili nežidovi i onda su jedni druge odmjeravali. Apostol Pavao kaže, vi sebe prosuđujete po jednom mjerilu, a Bog vas zapravo sudi prema nečemu drugom. Što je to što Bog zahtjeva od vas? Da li je to što vi kao Židovi imate, to što Bog traži, ili je to što vi kao nežidovi imate, ono što Bog zapravo želi vidjeti? Pazite, to je znači grupa ljudi koja želi slijediti Isusa Krista, želi slijediti Boga. A u ono vrijeme kao i danas, ljudi su imali tendenciju da moj način gledanja na stvari je zapravo i Božji način gledanja na stvari. Moj način gledanja na djela, na način oblačenja i na glazbu je u suštini zapravo Božji način gledanja i tako dalje. Jer tako su i oni mislili. Međutim, apostol Pavao kaže, znate šta, mogli biste se prevjeriti. Bog ne pravi razliku između Židova i osoba nežidovskog porijekla. To zapravo Bogu nije bitno. Između onih koji poznaju i ne poznaju zakon. Da ne idemo znači, u dubinu sad tražiti svaki stih, to je, apostol Pavao kaže, to je nešto što Boga zapravo ne zanima. Susreli su se dvije znači, kulture. Što se zapravo događalo? Vi znate da su Židovi imali sinagoge. Sastajali su se, proučavali zakon. Međutim, nakon što su učili Toru zajedno, dolazi neko koji je bio tamo u Jeruzalemu kada su razapeli Isusa i govori, znate šta, onaj Mesija koga smo čekali je došao. I zna se što su naši učinili sa Mesijom. Razapeli su ga, ostavili su ga na križu da umre. I ljudi kažu, pa taj čovjek je zapravo došao da nas približi Bogu. I ljudi se počeli obraćati u ime Isusa Krista. Međutim, što se događa na ulicama? Imate Rimljane, kao što i mi smatramo, ovi ljudi u svijetu, oni su samo za igre, samo vole video igrice. Oni se samo zabavljaju, oni samo žele rat, oni samo žele nekakve probleme. Međutim, na ulicama Rima, mnogi ljudi su osjećali se prazni. Kazni su, ova politika koju mi vodimo, da kad nestane novca, da kad nestane svega onoga što nas zabavlja, da onda odemo, nemojte sad misliti o Americi, jel? Nego sad govorimo o Rimu, jel? Mi odemo, osvojimo jednu zemlju i donesemo bogatstva tako da mi možemo živjeti dalje. Kad nam to dosadi, onda idemo u neke druge zemlje pa donesemo još zanimljivih stvari. Onda kad nam počne dosađivati, onda imamo još spektakularnije igre. Jednostavno promijenimo, znači HD rezoluciju, jednostavno ne... Mnogi su rekli, znate šta? Ovo je meni isprazno. Ja to ne želim više slijediti jer tome nema kraja. Ja se osjećam ništa prazan. Ja želim svoj život tako prodati zapravo i njega izgubiti. I onda su ti ljudi kazali, čujemo da je negdje među Židovima se spominje čovjek koji je došao upoznati vas s Bogom sa razlogom zašto postojimo sa suštinom života. I onda su oni počeli dolaziti, Rimljani koji su se odrekli svega zadovoljstva koji svijet tadašnji nudio, koji su prestali biti u svojoj duši ono što je Rim i što je Grčka nudila. Oni dolaze među Židove i sad, znate kak, traže mjesto. I onda kao i danas točno se znalo gdje je čije mjesto, je li tako? I sad nađu prazno mjesto, malo sjednu. Se malo Žido malo pomakne na stranu. Jel? I malo pomalo i došlo je do raznih diskusija, razgovora o Isusu. Pa i Rimljanin se javi, pa razgovaraju. I sve to nekako išlo zajedno. Međutim, osjetila se gorčina kad bi netko došao sa strane pa se vratio nazad do Pavla, rekao bi, znaš šta Pavle, to su krasni ljudi, žele slijediti Isusa Krista. Međutim, te dvije grupe ljudi jednostavno se ne mogu podnositi. Ja kad pričam sa Židovima, oni kažu, joj, ti Rimljani, to ne možeš vjerovati, možda su to špijuni. Znate, oni, sve dok to nije odrezano, obrezano, to nije to, jel?
A ovi, zapravo, Rimljani kažu, mi smo tu došli. Mi smo mislili da su to ljudi koji slijede Isusa Krista, koji su spremni dati život svoj za prijatelje, sa braću. Međutim, to je nekako nervozna ekipa. Jednostavno, sve nekako stoje za sebe. Kad probamo s njima razgovarati, sve su to braća i sestre, oni njihov bo, ali jednostavno mi vidimo da oni nas gledaju poprijeko. Znači, dvije vrste ljudi. I apostol Pavao ovako njima kaže, ako čitate drugo poglavlje, to je drugo poglavlje, zapravo polovicu prvog poglavlja, to je poglavlje koje, ja mislim, da mali Židovi čitaju onako sa oduševljenjem. Tu se opisuje kakvi su Grci. Gdje zapravo apostol Pavao kaže, znate šta, Grci, kao i vi Židovi, oni su mogli upoznati Boga promatrajući prirodu i kroz njihovu filozofiju, nemojmo sad odmah reći, filozofija. Na neki način su mogli, apostol Pavao često citira filozofe i pjesnike onoga doba, mogli su dokučiti volju Božju. I znate što su napravili? Ignorirali su je. Jednostavno su rekli, nećemo, znamo, ali nećemo. I kud ih je to dovelo? I apostol Pavao nabraja grijehe, pa lopovi, pa lažljivci, pa onda svašta radi jedni s drugima i tako dalje. A Židovi slušaju, je, točno. Međutim, onda apostol Pavao kaže, dobro da se ne zaletimo previše. Ajmo vidjeti kakvi ste vi Židovi, vi i moja braća. Imali ste zakon, upoznali ste se sa Bogom i njegovom voljom i što ste onda napravili? Rekli drugima kako trebaju to činiti, a sami ste lopovi, varavice i prevaranti. I kaže, ali ti koji se naziva Židovom, koji se čvrsto oslanjaš na zakon i ponosiš se Bogom, koji poznaješ volju njegovu i koji poučen zakonom znaš izabrati bolje, ti koji su uvjeren da si vođa slijepcima, svjetlo onima koji su u tami, odgojite, kako ih lijepo pisuje, nerazumnima, učitelj neukima, jer u zakonu imaš utjelovljenje istine, kad bi tu stao. Ti, dakle, koji drugog učiš, samog sebe ne učiš. Ti koji propovjedaš da se ne krade, kradeš. Ti koji zabranjuješ preljub, činiš preljub. Ti koji se zgražaš nad idolima i tako dalje. Apostol Pavao kaže, znate šta, vas dvije grupe ljudi. I vi Grci, i vi Židovi. Zapravo, kad vas gledam sa strane, nema nikakve razlike među vama. I jedni i drugi imate spoznaju Boga, jedni i drugi ste pokvareni do srži. Sad kad smo počeli već govoriti o djelima, pitanje koje je apostol Pavao i tamo postavlja ili Biblija postavlja i mi danas odmah da možemo neki na mirno spavati dalje. Znači, da li djela imaju kakvo mjesto u životima ljudi? Ima li dobra mjesta u planu spasenja, važnu ulogu u životu čovjeka koji želi slijediti Isusa Krista? Mi smo već rekli da Bog ne procjenjuje ljude po djelima. Međutim, da li djela imaju svoje mjesto? Da li se vi vozite automobilom na rezervnoj gumi? Nekad da, jel? Činjenica je da se ne vozimo. Međutim, ima li rezervni kotač mjesto u vašem automobilu? Ja ne kažem da su djela rezerva, ali činjenica da djela imaju nekako mjesto. Da to odmah riješimo. Znači, kada je došao bogati mladić kod Isusa i kad je rekao, ja se želim spasiti, što da činim? Što Isus kaže? Ignoriraš li zakon? Ismijevaš li sve one koji govore da treba biti pošten? Ne, Isus njega pita, da li znaš zapovjede? On kaže, znam i sve držim. Što je zapravo Isus odgovori nakon toga? Spašen si. E to je problem koji muči sve one koji toliko puno grade na zakonu. Isus kaže, sve si to dobro napravio, prekrasno što to činiš, međutim, to nije dovoljno za spasenje. Isus ne kaže, to prekriži da bi bio spašen. Isus kaže, sve je lijepo i krasno što držiš zakon, ali znaš što? Drži i dalje, međutim, kad te Bog bude odlučivao hoće li te spasiti ili neće, neće gledat na zakon. Dobro. Pavao, znači, da to je bilo sa Isusom. Apostol Pavao u 12. vi kad čitate poslanicu, ja mislim da je Luter došao do 16. stiha i tu zapeo. Joj, prekrasan stih, ajmo njega propovjedati. Jednostavno, valjda nije imao vremena da nastavi dalje. Od 12. do 14. poglavlja vi imate tekstove u kojima apostol Pavao piše što želi da činimo. Znači, on ne kaže, nisu djela, nemojmo se sad više s njima gubiti vrijeme. Apostol Pavao
piše što zapravo treba činiti i gdje je mjesto djela u životu kršćanina. Međutim, nemojmo zaboraviti, Bog kad odlučuje tko će biti spašen, ako neće, ne gleda na djela, nego gleda na nešto drugo. Kad sam bio mali, htio sam biti glumac. Znate, gledao sam Tarzana, gledao sam neke druge filmove, Rokija, sve intelektualci. I činilo mi se da je bilo zgodno biti glumac. I onda smo došli u Newbold, počeli smo učiti engleski i onda su nas vodili na predstavu. Predstavu C.S. Lewis, Narnija. I onda je tu nekakav glumac onako imao masku konja i onda on rzao i trčao lijevo desno i moja vizija glumca je naglo pala. I onda sam pomislio da ako je i to ono što glumac mora raditi, onda bi radije to preskočio. Jel? Da. Uloga djela. Mnogi bismo htjeli da djelima glavnu ulogu. Jel? Svi bi htjeli glavnu ulogu, ali neko mora glumiti i tog konja. Jel? Sva sreća što smo dali onu masku, jel? Pa onda nekako može i kroz to proći. Imaju djela svoje mjesto, ali Bog ih ne gleda onda kad odlučuje ko će biti spašen. I samo da još jedan put potvrdimo, Otkrivenje 22.15, gotovo zadnji stihovi govore: vani ostaju psi i vračari, bludnici i ubojice, idolopoklonici i svi koji ljube i govore laž. Ja znam da mnogi od vas imate pse, nažalost neće, ovdje tekst kaže moraju ostati vani. Sad ste se jako uzbilili. Gledajte ovako, to što se spominju psi poziva nas da dobro razmislimo zapravo šta ovaj tekst kaže, da ima veću težinu nego samo da nabraja ko sve ne. Taj tekst stvara atmosferu, hoće reći sve ono što je loše i beskorisno. A za Židove u to vrijeme, pa poslije za Muslimane, pojam nečega lošeg je pas. Zašto? To je nešto drugo. To je pitanje kulture, povijesti i tako dalje. Možda je Abrahama negdje pas uvatio za petu, pa je on poslije to prenio dalje. Neki razlog postoji, nije taj razlog u samim psima, jel? Ali postoji razlog zašto Židovi vide nešto, pojam lošega u tim životinjama, nažalost. Ali jednostavno ovdje kaže ono što je loše zapravo ipak ostaje vani. Tako da smo s time se sad riješili, znači nemojte činiti zlo, kako kaže apostol Pavo, zato da bi se umnožila milost Božja i da biste Bogu dali više prostora za praštanje. Dobro. Ok. Ja sve što trebam je stisnuti. E, dobro. A onda Abrahamova djeca, znači Židovi kaže, dobro, ako Bog ne gleda narodnost, ako Bog ne gleda ne znam što, ali znamo mi šta Bog gleda i što je uvijek gledao. Mi smo, kažu Židovi, Abrahamova djeca. I to što mi gledamo na Rimljane malo sa odozgo, a sasma normalno. Recite vi koji ste fakultet završili, je li malo više toga? Pa je li nije malo normalno da, onak malo, jel? Zna se i po rječniku, zna se i kad vi dođete i sjednete, počnete razgovarati, svi pročite tu knjigu, znate kad sam bio tam i tam, vidi se razlika, jel? I šta se sad tu može, znate, ne treba bježati od istine. Pa i novac nas na neki način čini različitima, jel? Vi se možete neke stvari priuštiti, pa putete, pa vidite svijete, pa nešto naučite. Dakle, ne treba bježati od istine, jel? Zna se gdje, čije mjesto. Zapravo Židovi kaže ovako, ne treba bježati od istine. Mi smo djeca Abrahamova i stoga Bog na nas gleda drugačije nego na druge. Apostol Pavao kaže, čekajte, samo malo da se zaustavimo. Recite vi meni, koliko je djece imao Abraham? Da li je Izak bio prvi Abrahamov sin, ako mislite zapravo da je prvi sin zapravo bitan? Ovdje se ne govori Sarina djeca, jel? Kad bi se govorilo mi smo Sarina djeca, onda bi to bilo nešto drugačije. Međutim, oni kažu mi smo Abrahamova djeca. Je li Izak bio prvi Abrahamov sin? Nije. Već je on fasovo, što kaže kod nas, ajme bježi van, jel? Eto koliko volim Abrahamovu djecu. Pa poslije Sare, da li još Abraham imao djece? Toliko o tome da stari sa 100 godina nije bio čio, jel? Ali sad ne lozimo u to, to je tema za sebe.
Znači, Abraham se ponovno ženi i ima još veći broj djece. Ako je biti Abrahamov dijete po fizičkoj osnovi nešto, Pavao kaže, onda vi morate pustiti jako puno ljudi zapravo u vašu zajednicu i proširiti okvire onih koji su Božji miljenici. Ha, dobro, sad su se zamislili. A onda kaže apostol Pavao, recite vi meni, kad se Abraham Bogu svidio, zašto mu se svidio? Je li zato što je bio obrezan? Ne, svidio mu se zato što je vjerovao. To je ono što je samog Abrahama činilo drugačijim od svih ostalih. I djeca Abrahamova su oni, ne koji su fizički proizašli iz Abrahama, nego koji su po vjeri identični Abrahamu. Vjera Abrahamova zapravo čini nekoga Abrahamovim sinom ili osobom da nije Abrahamovo dijete. A onda Židovi kaže, dobro, ok, ima puno djece Abrahamove, ali mi smo dobili zakon. I onda apostol Pavao kaže, dobro, hajde vi malo razmislite. Zakon, što to je? Što zapravo čini zakon? Kad bi vas pitali što je to zakon, molim vas recite, što je zakon? 10 zapovijesti. Ovo je već dublje, izraz Božje ljubavi. 10 zapovijedi, isto tako, izraz Božje ljubavi. Šta još? Ogledalo. Dobro. Nekad moramo početi razmišljati onak bez puno dubine. Što je zakon? Zakon je popis stvari koje se od nas očekuje ili koje zakonodavac očekuje od nas. To je zakon. Bog je dao zakon, u njem ne piše zašto. Mi možemo nagađati zbog ljubavi, zato što uživa, zato želi komplicirati živote, može svašta. Ali zakon kao zakon nisu prije svega dobra djela. Znate, ljudi jako brkaju dobra djela i zakon. Dobra djela je to što vi činite. Zamalo sam rekao to što ja činim. Znači, to je ono što vi činite, to su dobra djela. A zakon je spisak dobrih djela, popis onog što se očekuje od čovjeka. Jel? Vi možete imati zakon, da li morate činiti dobra djela? Ne morate, možete ih držati na zidu. Vi kad uđete u kuću, 10 zapovjedi. Ko kaže da vi to držite? Vi dajete sliku kao da je vama stalo do toga i to držite, ali to ne mora biti istina. Zakon je popis dobrih djela. I onda dolazimo do onog famoznog teksta u 7. poglavlju gdje apostol Pavao kaže, a mnogi teolozi kažu da apostol Pavao govori o sebi, što ćemo dakle reći da je zakon grijeh, daleko od toga? Ipak ja sam grijeh upoznao samo po zakonu. Što se zapravo događa ovdje? Većina teologa kažu da ovdje apostol Pavao govori o sebi. Čim negdje u komentaru čitate, većina teologa smatra, vi odmah možete znati, to vam je najlakše znati, znači lagano proučavanje teologije, da je to tumačenje pogrešno. Jel? Jer čim većina teologa se s nečim slaže, vi odmah morate znati da je malo sumnjivo. To je kao, a ova je pjesma popularna po cijelome svijetu. Što mislite koliko je ta pjesma duboka? Jel? Ono, kad svi su našli nešto za sebe, to mora biti nešto jednostavno. Malo se i šalim, ali činjenica jeste. Znači, najveći broj teologa smatra da je nasljednik Petrov u Rimu, jel? Najviše teologa. Ili da se nedjeljom treba ići u crkvu, najviše teologa. Da vam ne dajem puno primjera. Čim čujete najviše teologa, to sam ja koristio do sad i dosta mi je došlo, dosta dobro išlo. Znači, čim kaže većina se ljudi oko nečeg slaže, dobro razmislite o tome. Da zaključimo, bez puno ulaska u tekst, ovdje apostol Pavao ne govori o sebi. Ja ne znam kako ti koji tumače da apostol Pavao govori o sebi, kako oni izbrajaju neke tekstove. Gdje već u sljedećem tekstu apostol Pavao govori kako je on mrtav zapravo zakonu i željama zakona, a ovdje ima dvojbe. I onda oni kažu, pa to je možda prije nego što apostol Pavao postao kršćaninom. Ali ovdje kaže, ipak ja sam grijeh upoznao samo po zakonu, jer ne bih upoznao požudu da zakon nije rekao ne poželi, a grijeh uhvativši zgodu proizvede pomoću zapovijesti svaku vrstu požudu u meni.
Bez zakona, naime, grijeh nije djelatan. Da ja sam nekoć živio kad nije bilo zakona, ali kad dođe zapovjed, grijeh poče živjeti. Ovdje apostol Pavao kaže da taj čovjek koji ima dvojbe u sebi je živio jedno vrijeme bez zakona, a onda je upoznao zakon i onda je pao u krizu. A onda na nekom drugom mjestu apostol Pavao kaže da poznaje zakone od djetinjstva. I sad se mi pitamo kako sad, kad je to apostol Pavao počeo čitati zakon, kad je bio mali ili kad je bio nešto stariji? Ovdje apostol Pavao zapravo koristi jednu književnu strukturu koju on zapravo koristi i u Korinčanima, poslanici i na nekim drugim mjestima. Što apostol Pavao zapravo često radi? Apostol Pavao recimo u Korinčanima kaže ovako: hajde ja ću sad vama govoriti kao jedan prepotentni Židov. Ja ću sad govoriti iz te uloge. Se sjećate toga? Ne piše prepotentni, ali piše kao da sam lud, kao da sam ispao iz mozga. Jel? Ja ću sad pričat kao da sam Židov koji se hvalim svojim dostignućima. Jesam, kaže Židov od malena, jesam. Jesam sve napravio što treba, jesam, jesam obrezan, jesam, jesam. I nabraja i kaže, ali nemojte zaboraviti da ja govorim iz uloge jednog prepotentnog Židova da bi se usporedio sa onima koji zapravo vama dolaze i žele zamijeniti mene u vašim životima. Ovdje apostol Pavao koristi opet tu tehniku koja je onima kojima je pisao bilo jako poznata. Zapravo, u grčkoj kulturi, zaboravimo da je to sad u Rimu, ali to je grčka kultura, postojalo je kazalište, a u njihovom kazalištu nisu nastupale žene, nisu nastupala djeca, samo muškarci. I sad kada bi trebao netko odglumiti ženski lik, on bi došao s nekom maskom, jel? Dva oka, možda malo veća. Jel? I onda bi došao i kazao, joj, moje rukice su slabe, a gle, ja sam u šumici, joj, bojim se, kad bi bar neko naišao na velikom konju i da me zaštiti ovakvu slabu. A, svi znaju, a, prepoznajmo, to je neka žena koja je zalutala u šumici, jel? Ili, joj, trčim, volim se igrati i tako dalje, tako sam nestašan. A, to je nekakav dječak. Ali ono što vi vidite je zapravo odrastao lik koji zapravo ulazi u ulogu nekoga ili nečega. Apostol Pavao ovdje ulazi u ulogu nekoga ko nije poznavao zakon. Zapravo ulazi u ulogu, ali piše, u 7.1 kaže ovako: sad vama pišem, dobrim poznavateljima zakona, ja vama sad pišem, i onda kaže, ulazim u ulogu onoga koji nije poznavao zakon, ja dođem među vas. I ja nisam znao šta sve zabranjeno. Ja sam upoznao Isusa Krista. Ja sam rekao, ne želim više živjeti životom ispraznosti. Ja želim biti sljedbenik Isusa Krista. A vi onda kažete, dobro, dođi da ti pokažemo jednu listu. Ovo trebaš napraviti, ono. A ovaj čovjek, a ja, kaže apostol Pavao, koji sam tu došao, sad gledam. Joj, ne smijem ni poželiti. A ja želim živjeti drugačijim životom. Da li je i to grijeh? Da li želi nešto dobro, isto tako grijeh? Haloš, joj, sad sam zbunjena. I onda upoznajem jedno, drugo, treće. Joj, nisam znao. Ovo nisam nikad želio, ali sad se bojim da ću poželiti nešto. Neke stvari zapravo su mi totalno bile nejasne. Ja sam ih kao jezik koristio. Sad jedanput vi mene upoznate sa gramatikom. I ja sad želim sve to ispuniti. Što više želim, sve više prepoznajem da sam preslab da ja to ispunim. Apostol Pavao u 7. poglavlju od 7. stiha pa nadalje govori iz uloge onoga koji je došao nepoznavajući zakon i sad se upoznaje sa zakonom i onda kaže ovako: Pavao, poznavateljima zakona, vi ste mislili da pokazujući zakon vi čovjeka vodite Bogu. Međutim, zakon mu ne daje snagu. Zakon ga ne čini moralno snažnijim. Zakon ga ne motivira. Zakon mu kaže da za ovaj i ovaj grijeh će morati izgubiti glavu. Zakon kaže da je plata za ovo smrt. Zapravo čovjek je sad zbunjen. Vi sad mislite da je taj zakon koji ga je trebao kao dovesti spasenju, zapravo ga je osudio i zapravo ga je uplašio. Umjesto da ga privede Bogu, sad ga je uplašilo
kakav je sad taj Bog, ja sam mislio da iz ljubavi krećem prema njemu, a sad dobivam packe. Apostol Pavao u 7. poglavlju, znači ovdje kaže, taj zakon koji je trebao biti nekome na dobro, sad služi kao obeshrabrenje. Da li je to loše? Da li je zakon time nepotreban? Ne, nije istina da je nepotreban. Međutim, ne pomaže čovjeku koji želi slijediti Isusa Krista samo da ima spisak zapovjedi, jer ga to može samo obeshrabriti. A onda kažu Židovi, a što ako mi činimo zakon? Nastavljamo, kaže, diskusiju. Ne pomaže da smo Židovi, ne pomaže što imamo zakon, ali pomaže li to ako držimo sve stavke zakona? Samo da se ukratko osvrnemo. Ko je više dao dara u onu škrabicu? Da li su dali više oni koji su bili bogati ili ona žena? Molim? Žena? Ko je više dao? Zakon kaže ovako, ako je netko stavio $5, a neko stavio 50, ko je stavio više? Ako gledamo po zakonu, 50 je više. Ako se udaljavamo od grijeha, to je uvijek mentalitet zakona, više je uvijek bolje. Znači, ako sam pošten 3 dana u tjednu, je li to dobro? Jako je dobro, ali ako sam pošten 7 dana u tjednu, pa to je još bolje. Zapravo, pitaju ovaj, Židovi, a šta ako ga držimo? Apostol Pavao, mi nećemo se ovdje predugo zadržavati. Prvo kaže, zakon je nemoguće držati. Drugo, zakon je apsurdan. Evo samo jedan primjer. Kada su prikovali Isusa na križ, što su Židovi činili u petak navečer? Žurili su da skinu Isusa Krista sa križa prije subote. Sve po zakonu. Nećemo ući dalje. Apostol Pavao kaže, čak i kad biste pokušali držati sav zakon, jednostavno Bog to ne gleda u trenutku odlučivanja. Ni na racionalnost, ni poznavanja svih tekstova. Recimo, oženio se mladi bračni par. Vratili su se sa onog mjeseca, smremili su stvari po stanu, krenuli se dalje u život i vi sad dođete kod njih u posjetu. I sad znate kako su danas mladi, jel? Ona donese kolače, on donese sok, on odnese tanjuriće, ona odnese čaše i vi uhvatite priliku da pitate, recite vi, jel vi imate onaj spisak što vi očekujete jedno od drugoga? Jo, mi ne znamo za taj spisak. Pa dobro, kako ćeš ti, pitamo sad ženu, znati što on očekuje od tebe? Jer kako će on znati što ti očekuješ od njega? Jel vam se znalo do sad dogoditi da ona nešto napravi, a da se tebi to ne sviđa? Pa bilo je. Eto vidiš, vi morate napraviti spisak onoga što očekujete jedno drugome. Tako će zapravo biti bolji vaš odnos, jel? Neće biti zabune, jel? Recimo, pitamo mladu ženu, jel se može dogoditi da on tebe uvredi nekad? Pa može se dogoditi. Hoćeš ti njega ostaviti nakon što te jedan put uvredi? Pa vjerojatno neću. A 500 uvreda tijekom tjedna? Pa vjerojatno nakon 500 uvreda tijekom tjedna bi. A 250? Pa ne znam. A 100? Pa reci mlada ženo, kako ti znaš kad ćeš zapravo odlučiti? A on se mora znati gdje će stati, jel? Znači, 1, 2, 3, da ne pređe granicu, jel? Jednostavno, najbolje kad ti to njemu unaprijed kažeš da on ne bude zbunjen, jel? Onda pitamo mladog ženika, imaš auto, jel? Pa da. A žena ima vozačku. Opasna kombinacija. I sad, žena ti ugrebe auto. Hoćeš ti nju ostaviti zbog toga? Neću. Dobro. A 3 puta tjedno razbije auto. To podrazumijeva da ja te dobro mehaničara. Pa razmislio bi se nakon 3 puta tjedno i tako već nešto češće. Pa dobro, a koliko puta ona može razbiti i ogrebati auto da se ti počneš nervirati? Kako ona može znat? Odnos sa Bogom je jako sličan našim odnosima. Onog trenutka kad vi počnete pisati listu, nešto nije u redu.
Onog trenutka kad počnemo govoriti o djelima, o zakonu, o tome što Bog očekuje, tog trenutka nešto nije u redu sa odnosom. Žena kaže ovako, onog trenutka, nakon one uvrede, nakon koje sam sigurna da me više ne voli, nakon te, naš odnos se prekida. Mladić isto tako. Ne znam nakon kojeg puta i što mora napraviti, ali to će biti onaj puta kada shvatim da više u njoj nema ljubavi prema meni. Da li će biti pogrešaka? Da li će on nešto napraviti što ona neće voljeti? Ili ona? Vjerojatno hoće. Zbog toga postoji prostor za opraštanje. Zbog toga postoji prostor za upoznavanje. Danas sam nešto napravio što sutra ne bi. Naučio sam, ali to je svaki put u odnosu. Danas nešto što napravim i učinim možda nije grijeh pred Bogom. Sutra što to učinim jeste. Zašto? Zato što sam napredovao, učio sam, saznavao sam novo. I ako to onda napravim, onda je to drugačije. Ako ste sad napravili listu, jednostavno ta lista ne vrijedi. Zašto? Zato što se odnos razvija. Ako žena kaže svome mužu, do sad sam voljela žute ruže, sad mi se sviđaju crvene. Muž ode i kupi žute ruže. Prvo, jeftinije su, jel? Drugo, do sad si uvijek voljela žute. A ona kaže, ali ja se razvijam, promijenilo se moje viđenje, ja sam to s tobom podijelila. Ja želim da ti mene pratiš u tome. Znači, odnos je uvijek dinamičan. Onog trenutka kad vi stavite stvari na papir, onog trenutka odnos se zacementira i ne može se više razvijati. I zato Bog ne gleda uopće na djela. Zašto? Zato što nigdje ne piše da li možete subotom gledati televiziju ili ne možete. To ne piše nigdje. To je naše rasuđivanje. Mi moramo uključiti naš mozak, naš um. I onda ja se sjećam da mi kad je došla televizija nismo gledali televiziju. Sad dolaze kompjuteri, kompjuteri su drugačiji, jel? E sad, jel? A da biste vi došli do Adventisti Toronto, što morate učiniti? A morate uključiti kompjuter i otvoriti neku drugu stranicu. Dobro, moramo imati raspravu na odboru. Mora li biti Toronto Adventisti ona prva stranica kad se otvori ili može biti neka druga? Jednostavno ulazimo u kompleksne dijaloge ako shvaćamo zapravo da je odnos spisak zakona i zapovjedi, a ne odnos. Apostol Pavao kaže, uistinu je, ja se ne stidim evanđelja zato što je to sila, i kaže, pravednik će živjeti od vjere. Vjera je stanje uma. Ljubav je stanje uma. Vi se sjećate kada je došao pismoznanac i kad je pitao Isusa koja je zapovjed najveća, pa kad je rekao ljubi. Tamo kaže ljubav. Apostol Pavao kaže vjera. Što onda? Moje mišljenje da taj osjećaj ljubav i vjera zapravo da je to jedan te isti. Jedan ga naziva ovako, drugi onako, ali to je zapravo jedan te isti stav duše, stav našeg uma. I onda bi bilo lijepo kad bi Ivan 3.16 pročitali u tom novom duhu. Bog je tako vjerovao čovjeku da je sina svoga jedinorodnoga dao da nijedan koji ga ljubi ne pogine, nego da ima život vječni. Još ću jedan put pročitati. Znači, samo zamijenite vjerovati i ljubiti. Bog je tako vjerovao čovjeku, jer vi ne možete voliti, a ne vjerovati. Nemojte da vas većina teologa uvjeravaju da je vjera zapravo stav prema nekoj doktrini, prihvaćanje prema doktrini, ponašanje prema doktrini. Vjera je stav otvorenosti i ljubavi prema nečemu. Bog je tako vjerovao čovjeku da je svoga sina jedinorodnoga dao da nijedan koji ga ljubi ne pogine, nego da ima život vječni. Tekst, rekli smo taj drugi, pravednik će od svoje vjere živjeti. Ja ne znam zašto je Luther rekao čovjek će živjeti po svojoj vjeri. Grešnik će biti opravdan po svojoj vjeri. Je li to tak piše? Ne, kak piše? Pravednik će od svoje vjere živjeti. Čovjek koji tako voli Boga, tako je zapravo zagrijan za evanđelje, tako zapravo želi odgovoriti na poziv koji je Bog dao, da živi životom
koji zapravo donosi dobra djela. Međutim, da li Bog kod tog pravednika koji je tako u ljubavi sa Bogom i sa njegovim zapovjedima, da li Bog gleda djela? Ne, zato što djela uvijek mogu smutiti. I kad je rekao ja ne gledam izvana, jednostavno Bog može vidjeti unutra. I zašto bi gledao vani, pa bi bio zbunjen kao i mi, kad može pogledati što je to unutra u našim srcima. Malo ćemo preskočiti. Dok sam bio u Maruševcu prošlog stoljeća, bila je jedna grupa jako mudrih učenika koji su došli do ideje kako zaraditi. I onda su oni išli od sobe do sobe i tražili su onako naivnije. Jel? I sad se vi pitate jesam ja bio u toj grupi. Nisu došli do mene, ali su došli do jednog mog prijatelja. I onda su mu rekli ovako, hajmo se kladiti da ne možeš razbiti bocu od tri puta. Ha, mogu, kaže, razbit ću bocu. I onda je pogledao bocu. Pa, boca je okej, znači, normalna boca. I on je kazao, mogu, razbit ću je od tri puta. Trik je u tome što oni kažu razbit bocu od tri puta, ne od jedan put, ne od dva put, nego od tri puta. Tako da kad bi on uzeo bocu, znači on bi ju razbio, oni kažu, pa to nije tri puta, to je od prvi put. I oni bi dobili opkladu. Ovaj dečko uzima bocu, znate, onako u žurbi, sad ću ja zaraditi, lupi bocom i boca padne na tlo, mekano tlo, neko pjeskovito i boca ostala čitava. Sad se ovaj zamislio, možda ipak nešto s bocom nije u redu, možda je čvrše nego što sam mislio. Onda ide bocu, vidi tamo nekako drvo, ide u korijen, baci, međutim pogodi smolu, pogodi paprat i boca opet ostane čitava. E, onda je rekao, znaš, sad je dosta, otišao je na onaj rubnik od asfalta i lupio bocom u rubnik i on je zakon održao. Dobio opkladu od tri puta. Jel? Bog ne igra sa nama igru riječi. Jednostavno mi vidimo ovdje da ovdje nije pitanje zapravo, ovdje ovo je prevara. Zašto je prevara? Zato što duh zapravo opklade nije bio pravedan, nego su ga htjeli uhvatiti na zakonske normative. I na kraju priča o bananama. Uvijek je dobro završiti s bananama. Ručak. Bio sam u Njuboldu u posjeti kod jednih svojih dragih prijatelja. Inače su rodom sa naših balkanskih krajeva. I bili su u dilemi. Mislim da je ona htjela ostati u Engleskoj, on je htio vratiti se nazad za svoju zemlju. Ona je radila dobar posao u Engleskoj, on njega je čekao dobar posao negdje nazad. I onda su se oni, kao kažu, molili i oni su htjeli moj savjet. Kao, što ti misliš, što Bog želi da budemo ovdje ili da idemo nazad u našu zemlju? I onda su stavili banane na stol, pa su rekli, brate, posluži se s bananama. I tako, slušao sam tu njihovu priču, ona priča iz ovog ugla, on iz onoga i sve to lijepo i krasno. Duh je lijep, retorički oni to lijepo sve to slože, sve jasno u čemu ovaj problem leži. Pa kaže, pa uzmi bananu. Ja sam rekao, ali ne znam koju bananu hoćete da uzmem. A oni su se nasmijali, pa uzmi koju god hoćeš. Jel? Ano, posluženo je, ti uzmi koju god hoćeš. Ja sam rekao, mislim da je to isto sa vašim životima i gdje ćete provesti vaš život isto kao i sa bananama. Mislim da je Bogu totalno svejedno. Hoćete li vi biti ovdje ili otići tamo? Bitno je da primate to zahvalnošću, bitno je da je to vama ponuđeno. A ja vjerujem da bi Bog htio sad dok vi razgovarate gdje ići, umjesto da probate dokučiti njegovu volju i njegovu želju da razumijete jedno drugo. Onog trenutka kad ti, dragi brate, shvatiš koliko i zašto tvoja žena želi ostati ovdje i suosjećaš s njom, isto tako kad ona shvati zašto bi bih ti htio tamo i kad ona pokuša na neki način tebi izaći u susret, onda to, taj vaš odnos, to je ono što Bog traži. A bi tamo ili vamo, ja ne znam. Mi ćemo krenuti dalje u život. Iznenadimo jedni druge. Iznenadimo, ja bih rekao, iznenadimo Boga. Na koji način će naša ljubav prema njemu donesti koji plod?
Nemojmo ga iznenaditi svojom tvrdoglavošću i kazati, ajde da vidim što zakon kaže pa da iznenadim Boga. Tako nikad ni svoju suprugu i svoga supruga nećete iznenaditi i pokazati ljubav. Evo ti, ovo znam onako da to voliš, evo ti. Aha, ajme iznenadi. Zato Bog kaže, ako me voliš, ako živiš za mene, onda će tvoja djela izaći iz svih okvira. Učinit ćeš nešto što se pola anđela nikad ne bi sjetilo. Onda će ta ljubav donositi razne plodove. A ja ću vidjeti i ta djela, ali ono što će mi se naročito svidjeti, bit će taj odnos koji imate jedni prema drugima, ima prema meni kao vašem nebeskom ocu. Amen.